Pa nije pretjerano hladno, ja sam razmišljala hoću li imati jaknu u ovom javljanju ili ne, ipak ponesite ju svakako sa sobom. I činilo se jutros da će biti dosta kišno, međutim evo, čini se da se razvedrilo, da će biti jedan lijepi sunčan dan, još uvijek mokri kolnici, tako da vozači moraju biti oprezni, ali u svakom slučaju jedno lijepo jutro u Zagrebu, dobro jutro svima. Danas se obilježava ljubičasti dan, odnosno dan ljubičaste vrpce, svjetski dan svjesnosti o epilepsiji i zato će se danas održati edukacija svih zdravstvenih voditelja dječjih vrtića, ali osim toga bit će predstavljena jedna brošura kako živjeti s epilepsijom koja će onda biti distribuirana u osnovne i srednje škole grada Zagreba i u sve dječje vrtiće. To je važno zato da bi svi djelatnici tih institucija znali kako do dolaska hitne pomoći pomoći onoj djeci koja imaju epileptični napad. S druge strane možemo lijepo najaviti da Državni arhiv u Zagrebu danas svečano otvara svoje dvorište. Riječ je o palači Erdedi Drašković koja se nalazi u Opatičkoj na broju 29. Njima je cilj istaknuti važnost spisa koji se čuvaju u tom arhivu, a važni su za grad Zagreb i ne samo to, nego su otvoreni javnosti. Ta svečanost će se dogoditi u 13 sati. Mi smo jutro se na vjerojatno najpoznatijoj zagrebačkoj tržnici, nalazimo se na Zagrebačkom Dolcu. Ovako izgleda jedno jutro u 7 i koliko već minuta u samom srcu grada Zagreba. Zašto smo ovdje? Zato što će danas biti jako svečano u 16 sati i 30 minuta upravo na Dolcu. Naime, počasna satnija Kravat pukovnije održat će ceremoniju odabira novaka koji se natječu za mjesto vojnika. Ove godine prijavljeno je 105 muškaraca, odnosno prijavilo se 105 muškaraca, izabrano je 16 finalista i upravo će oni biti na ovoj ceremoniji danas popodne. Svi zainteresirani koje zanima kako to izgleda, što sve oni moraju proći da bi postali vojnici počasne Kravat pukovnije, mogu onda biti danas upravo ovdje na Dolcu u 16 sati i 30 minuta pa prisustvovati toj svečanosti. Toliko od nas za ovo prvo javljanje. U sljedećem odlazimo u društvo udruge Ozana. O čemu je riječ i što ćemo točno raditi? Pa otkrite zajedno sat vremena. Ovo je jedna mala preslatka ovčica koja je izrađena u Štrikeraj kafeu u kojem se mi nalazimo upravo danas u ulici grada Vukovara u udruzi Ozana. Ovčicu je izradila gospođa Ruža koja sjedi i koja vrijedno radi. Puno se ljudi tu skupilo danas u ovom Štrikeraj kafeu. Između ostalog jedna od njih, jedna mlada dama koja je eto, odlučila napraviti jedan dio svoje prakse i volontiranja ovdje, a onda ostala u Štrikeraj kafeu. Vanja Uzelac, dobro jutro. Dobro jutro. Kako to da ste se odlučili ostati ovdje? Bila je očito dobra atmosfera? Pa evo, kao što ste već rekli, došla sam preko fakulteta i u Ozani volontiram već godinu dana. Kako sam htjela zapravo proći sve radionice u udruzi, tako sam došla i do Štrikeraja, upoznala Sandru i eto, tako se odruženje nastavilo. Sandra je voditeljica radionice. Što izrađujete? Evo, što je ovo u začetku? Evo, u začetku je, to je na kraju zapravo, već je uskršnje zeko. Ovo će vam, znači, biti još jedna nožica sada u nastajanju. Dobro, pustit ću vas da radite. Hvala puno i sretno. Hvala. Jako lijepi prostor je ovdje u ulici grada Vukovara na broju 235, zaboravila sam broj. Dobro jutro, gospođa Lukavečki s nama, ravnateljica centra Ozana. Što sve vi zapravo u okviru centra i u okviru udruge pružate svojim korisnicima? Dakle, dobro ste rekli, i udruga i centar. U okviru udruge se provodi predškolski program za djecu s teškoćama, a u okviru centra psihosocijalna rehabilitacija kroz razne kreativne i druge radionice. Dakle, imamo radionicu slikanja, likovnu, radionicu obradu gline, radionicu filcanja vune, radionicu ručnog rada, ovdje tkanja, pletenja, kukićanja, radionicu strojnog šivanja, pa onda uz to i dramske igre i vježbe, radionicu plesa, i plivanje redovito svakog petka za naše korisnike. I ovaj poseban segment našeg programa je Štrikeraj kafe. Zahvaljujući potpori Ministarstva socijalne politike i mladih, uspjeli smo ovu aktivnost postaviti tako da se odvija svakodnevno. Da, jedno vrijeme je bila samo četvrtkom, međutim sada vam se ljudi, dakle susjedi, oni koji su zainteresirani, mogu pridružiti svakoga dana od 14 do 20 sati. Da, upravo tako. Dakle, zahvaljujući ovoj potpori mi uspijevamo organizirati aktivnosti svakodnevno. Ovo je zapravo prostor susreta
Ovo je prilika da ljudi zainteresirani za takvu vrstu i aktivnosti i koji imaju zapravo određeni senzibilitet, žele se susresti s našim korisnicima. Ovo je prilika da ovdje zajedno provode vrijeme, da upoznaju njihove potencijale, sposobnosti, da im se često čude i dive. I zaista je ovaj prilika i za naše korisnike da ovdje vježbaju i usavršavaju određene vještine koje će im biti potrebne za buduće neovisno življenje. Dakle, da znaju kako upoznati, kako prići nepoznatima, kako ih gostoljubivo primiti, pozdraviti, pripremiti nekakav jednostavan napitak kao jednu vježbu za što samostalniji budući život. Jako je lijepo vidjeti da vam se pridruži puno ljudi, da ovako vrijedno i kreativno radite. Lijepo je čuti koje sve radionice imate. I zapravo, s jedne strane je lijepo čuti da već 50 ljudi čeka, na listi čekanja imate koji bi se voljeli uključiti. Nažalost, još uvijek nemate mogućnosti sve ih primiti. Kakvi su planovi? Pa da, zaista ima puno ljudi koji imaju interesa uključiti se u naše radionice. Mi već godinama, od zapravo samog početka, imamo 30 korisnika u programu centra, 30 odraslih osoba s invaliditetom. A uspjeli smo ipak ove godine 10 novih uključiti zahvaljujući ovom trogodišnjem programu ministarstva. Tako da je to zaista nama se čini velik uspjeh. A htjeli bismo udovoljiti svima, pa onda ovi koji su na listi čekanja imaju barem mogućnost uključiti se u Štrikeraj popodne, jer su vrata Štrikeraja otvorena svima. Dakle, ja često kažem da, da je ovo inkluzija, ali u jednom drugom smjeru. Pošto su naši korisnici već uspješni učitelji filcanja po raznim školama u gradu Zagrebu, dakle oni su apsolvirali taj ulazak u neke nepoznate sredine, podučavaju druge. Ovo je sad prilika da se uključe svi građani kod nas u program, odnosno u aktivnosti, ali inkluzija u drugom smjeru. I to je zapravo odlična pozivnica. Hvala vam, gospođo Lukavečki. Hvala svima koji ste bili danas evo u ovom prekrasnom, ja bih rekla, prostoru koji su oni uostalom i sami uredili. Tako da vas pozdravljamo iz centra i udruge Ozana iz ulice grada Vukovara. Koji je ono broj? 235. I za kraj ću vas evo pozdraviti s ovim jednim malim preslatkim zekom koji je ovdje napravljen i pozvati vas da se priključite u Štrikeraj kafe svakoga dana od 14 do 20 sati.